Na području Posavine poljoprivrednici su počeli sa prosvjedima kako su i najavljivali, ali nisu blokirali granični prijelaz, već su se opredijelili na blokadu puta Orašje-Tuzla. Na prosvjede se odazvalo oko 100 proizvođača s traktorima, među kojima je Jusuf Šabanović, proizvođač mlijeka i mesa iz Odžaka. On tvrdi da je prisiljen obustaviti proizvodnju. Nikad gora nije bilo. Nije plaćen četvrti kvartal, nije nam ništa plaćeno od nove godine i dalje nema. Organizatori prosvjeda odabrali su mekšu blokadu u iščekivanju da će im zahtjevi biti prihvaćeni. Ključne stavke zahtjeva su isplata prenesenih obaveza iz 2010. godine i donošenje zaštitne cijene mlijeka i pšenice. I u znak dobre volje smo izašli još jednom sa malo mekšom blokadom, ali u slučaju da tamo u Sarajevu krene nešto po zlu, mi tada stupamo u tvrdu blokadu gdje više niko neće proći na granici u Raši. Na užarenom asfaltu gdje je živa prelazila 40 stupnjeva, zbog pregovora u Sarajevu blokada je trajala skoro 6 sati. Poljoprivrednici se nadaju da više neće morati blokadama tražiti svoja prava.